Može se dogoditi da vam jednostavno zatreba novac. Odmah i sada. Rješenje je jednostavno i doslovno na dohvat ruke. Dopušteno prekoračenje po tekućem računu. Zagrebačka banka automatski odobrava dopušteno prekoračenje već nakon prve plaće ili mirovine koja je sjela na vaš račun, i to u visini jednog mjesečnog primanja, a prekoračenje može dosegnuti i 3 plaće. Uz redovna primanja dopušteno prekoračenje obnavlja se automatski. Svakako je isplativo ugovoriti lepezu mogućnosti jer su limiti dopuštenog prekoračenja viši, a kamatna stopa niža. Uz obitelj i obitelj plus lepezu dopušteno prekoračenje može biti zajedničko i naravno osjetno više, jer se odobrava na temelju primanja oba korisnika obiteljskih lepeza. Odobreno prekoračenje pruža vam sigurnost da će vam novac biti dostupan u trenoka ako ga zatrebate, bez jamaca, sudužnika, procedura i papira. Iznos dopuštenog prekoračenja možete prilagođavati svojim planovima i potrebama, pa tako i zatražiti smanjenje dopuštenog prekoračenja. Ako ste na porodiljnom, možete zatražiti dopušteno prekoračenje koje ste imali prije promjene primanja. Dopušteno prekoračenje je mogućnost koju treba imati u rezervi, a u Zagrebačkoj banci dobivate ju automatizmom, već s prvom plaćom.